Dobro večer i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dana. Broj novo oboljelih kao jučer, već je od 2700. Zaposleni u KB Dubrava prosvjeduju zbog plana da postane COVID bolnica. N1 u ophodnji s civilnom zaštitom u provjeri pridržavanja mjera. Grad Zagreb od sljedećeg tjedna najavio brze antigenske testove. Od utorka ćemo najvjerojatnije preći na kombinaciju PCR testiranja i testiranja antigenskim brzim testovima. Evo što još donosimo Dnevniku. Nakon što je predstavio rebalans za ovu i proračun za 2021. godinu, gost Dnevnika N1 potpredsjednik Vlade i ministar financija Zdravko Marić. Kakav je recept za izradu proračuna koristio doba korone, tko su dobitnici, a tko gubitnici, kako odgovara na kritike da nije bio dovoljno hrabar. Predsjednik Republike na svoj rođendan nastavlja s polemikama. Kritizirao nesazivanje Vijeća za nacionalnu sigurnost, mogući policijski sat, ponovno medije zbog pitanja o letovima helikopterom, te predsjednike Vlade i Sabora jer je na Mirogoj išao sam. Otvoren vukovarski vodotoranj za obnovu simbola borbe za slobodu u 3,5 godine, 46 milijuna kuna. Razorni potres od 7 stupnjeva po Richteru u Egejskom moru pokrenuo tsunami. Pogođena je Turska i Grčka, zabilježio ga i zagrebački seizmograf. Rođendan N1 televizije, 6 godina najgledanijeg nacionalnog kabelskog kanala. N1 koji je uvijek na mjestu događaja i sinonim je za brze, točne i provjerene informacije. Dva dana gotovo isti broj novo oboljelih od koronavirusa, 2772, odnosno 4 manje nego jučer. Broj aktivnih slučajeva je 15106, a među njima je 1027 pacijenata na bolničkom liječenju, što je najveći broj hospitaliziranih od početka epidemije. Na respiratoru su 74 pacijenta, 20 osoba je umrlo. Dok se čeka da posljednje mjere daju rezultata, bolnički sustav se priprema za eskalaciju, ali u najvećem centru KB Dubrava stvari i nakon smjene upravnog vijeća ne idu kako treba. Isto i s obiteljskim liječnicima koji odbijaju poslušnost ministru zdravstva. Drugi val epidemije i tko zna koji val nezadovoljstva zdravstvenih djelatnika. Politiku neće u svoju butigu, a virus je postao preveliko opterećenje. Mislim da zaista nije u redu da jedina bolnica u gradu Zagrebu koja pokriva enormno područje postane COVID bolnica. Ono za što se mi borimo i čega smo se bojali cijelo vrijeme i sada su napokon odlučili da cijeli ovaj objekt te zgrade koji smo za sad smatrali sigurnim, što za nas, što za naše pacijente, oni od danas ukidaju i mi to ne želimo. Broj jedan, gdje će naši pacijenti koji su ne COVID? Neke odgovore odmah je dao novi šef upravnog vijeća, od kojeg pak ministar očekuje smjenu ravnatelja problematične bolnice na kraju grada. Oni koji bi inače bili otpušteni kući, te će ići kući. Oni koji zahtijevaju daljnje hospitalizaciju, bit će premješteni u Zagrebačke bolnice. To ćemo iskomunicirati danas. No i prije toga, u zdravstvenoj ustanovi u kojoj je upravo manjak komunikacije ispao najveći problem, misle da takav plan nije dobar. Samo ležeći pacijenti, tu je cijela dijagnostika, tu su pretrage, tu su obrade. Znači, oni traže od nas, s obzirom da COVID postoji, da život u KB Dubrava stoji. Ne može stajati, mi moramo ići dalje. Mi moramo shvatiti da smo mi zdravstveni djelatnici, da kad smo krenuli te škole, da smo preuzeli takav rizik na sebe. Ja ne znam ko će liječiti te ljude, hoće možda poštari, vatrogasci, pa moramo mi to raditi. Mirnom prosvjedu unatoč premještaj ne-COVID pacijenata već je krenuo. Priljev COVID bolesnika sve je veći, ostalo je tek 20 kreveta. Ali kreveti se uvijek na deficitu kadrova. Jutro se došlo 5 anesteziologa, doći će danas popodne još 4 pulmologa, dolaze sestre, znači dinamički je proces gdje gledamo iz koje bolnice se u ovom trenutku mogu preseliti. I križine u Splitu više nisu voljne žrtvovati se. Bolnica u Kninu mora služiti i drugim pacijentima kao što moraju i sve bolnice, kao što je to i bolnica u Splitu, ali onoliko kapaciteta koliko bude slobodno u Kninu može poslužiti za zbrinjavanje bolesnika, tako da održimo sustav KBC-a funkcionalan.
Istovremeno jedni trče rekreativno, drugi trče na testiranje, a ona na Zagrebačkom velesajmu završe i prije nego su počela. U ovom trenutku mi se, rekao bi, nalazimo u poziciji da je epidemiološka situacija takva da postojeći kapaciteti PCR testiranja i na nacionalnoj razini u gradu Zagrebi su daleko premašili stvarne i tehničke i ljudske potencijale. Nalazi će se i službeno čekati 48 sati. Pa mislim, čekat ću koliko treba. Opet se vraćamo na kadrove. Zbog sve većeg broja testiranja i pozitivnih slučajeva, liječnici opće prakse svoje pacijente koji imaju simptome trebali bi slati u samoizolaciju i bez dokaza, odnosno pozitivnog COVID testa. Svaka pomoć nam je dobro došla. Trenutno zavodima za javno zdravstvo je pristigla pomoć doktora medicine koji rade pod nadzorom. Razmatra se pomoć i liječnicima obiteljske medicine, ali evo za sada koliko smo evo dobili informacija iz terena, liječnici obiteljske medicine izvrsno rade, izvrsno pomažu. Ako se obistine predviđanja i brojne matematičke analize, za 2 do 3 tjedna Hrvatsku očekuje vrhunac drugog vala epidemije. Spremnu ili ne, procijenite sami. Mateja Dominiković, N1 Zagreb. Mateja Dominiković čeka nas sada u središtu Zagreba. Mateja, unatoč ovome što smo čuli u tvom prilogu, osim problema s bolničkim sustavom, ima problema i dalje i s primarnom zdravstvenom zaštitom. Rade li liječnici obiteljske medicine, dakle ono što je od njih zatražio ministar zdravstva Vili Beroš? Prisjetimo se kako je ova priča zapravo krenula. Ministar Vili Beroš, ministar zdravstva, pompozno je na svojem Facebook profilu naredio potpunu mobilizaciju zdravstva. Onda smo se svi zajedno prisjetili da je ta mobilizacija zdravstva nastupila još 14. ožujka u prvom valu epidemije koronavirusa. Nakon toga tražili smo ga pojašnjenje na što je točno mislio, na koga je točno mislio, s obzirom da je sve više manje mobilizirano u ovom trenutku, a onda se on jednim dijelom zapravo obrušio na liječnike opće prakse, odnosno liječnike obiteljske medicine. Stizala su dakako priopćenja KOHOM-a, bilo ih je više. U zadnjem pak kažu da nisu oni žrtveni janjci. Nešto kasnije razgovarat ćemo s Natašom Ban, koja je predsjednica KOHOM-a, a u međuvremenu pogledajmo prilog Ranka Stojanca. Ok, može, ajde, Recite, možete ostati malo na liniji trenutno? Izvoni oko nas, prekidamo liječnicu, nezgodno je vrijeme. A jako je ljuta na ministra Beroša koji tvrdi da ne rade dovoljno. Nije istina, brani se. Ja duboko vjerujem ili želim vjerovati da ministar nije upućen u ovu situaciju i mi bi vrlo rado da on dođe na teren. Znači, kad god je problem veliki, mislim da treba na teren izaći, vidjeti situaciju i onda donijeti odluke, odnosno nekakva mišljenja. Pacijenti pred kamerama naravno neće loše o svojim liječnicima. Zna biti problema s onim službenim telefonima, kažu, ali uspio na kraju sve obaviti. Ja na svu sreću imam privatni telefon doktorice. Ja kad mi je nešto jako hitno, ja prvda ne volim ulaziti u privatnost, ja je nazovem. Oni rade dovoljno i pretjerano dovoljno i mogu vam reći da sam prezadovoljna. Komunikacija na vrhuncu. No mala utjeha kad ih šefovi ne vole. Udruga obiteljskih liječnika je uvrijeđena. Ubijamo se, prvi smo na braniku sustava, kažu, a ministar nas bezočno proziva. Ova reakcija i istup trenutnog ministra zdravstva je dosta neprimjerena i nezabilježena u medijskom prostoru unazad nekoliko godina, što pokazuje samo znakove njegove nervoze i sve težu kontrolu novo nastale situacije. Stali i riječki epidemiolozi u obranu kolega. Ovakve razmirice, kažu, ne smiju se događati. Mislim da je sustav dobro posložen, dobro postavljen, da su naši obiteljski liječnici itekako motivirani. Ja vidim koliki broj ljudi oni šalju na testiranje, kako na koji način oni to selektiraju, kako surađuju sa nama, koje epidemiološke indikacije koriste. Prema tome ja mogu sve reći najbolje o obiteljskim liječnicima u Primorsko-goranskoj županiji. Sve više zadataka stavlja se pred obiteljske liječnike, tvrde, zato je i sve teža dostupnost. Zadržavaju 93% pacijenata u njihovoj skrbi, ali to očito nije dovoljno.
Znate, ja bi isto volio imati vremena pa se družiti sa starleticama, sa čašicom Martinija u ruci, ali jednostavno nemam kad jer se moram brinuti za svoje pacijente. Jel to aludirate na nekog koji se družio sa starleticom? Svi mi pratimo medije. Sjeme nepovjerenja odavno je posijano, urod bi nažalost mogao biti bogat. Ranko Stojanac, N1 Rijeka. A kao što smo najavili, Nataša Ban Toskić, predsjednica KoHOM-a, naša večerašnja gošća. Dobrodošli u program N1 televizije. Odmah u glavu, rade li liječnici opće prakse dovoljno u ovoj pandemiji? Liječnici obiteljske medicine su više puta izravno ili neizravno prozvani od ministra da odbijaju raditi svoj posao i da ne rade dobro svoj posao. Ja odgovorno tvrdim da KoHOM, kao najveća udruga obiteljskih liječnika, apsolutno nikada, niti u jednom svom priopćenju, nije odbio raditi ništa što mu je što je obiteljskim liječnicima naloženo da rade. Uh-huh. Ali smo argumentirano ukazivali na moguće probleme u provedbi svih tih odredaba. Zato sam ponovno neugodno iznenađena da jedan ministar kontinuirano proziva jedan cijeli segment zdravstvene zaštite i to na jedan način koji vrijeđa i omalovažava obiteljske liječnike. Ako svi oni rade dobro, zbog čega ministar novinare u ovom konkretnom slučaju poziva da dođu u Ministarstvo zdravstva i da se sami uvjere na preveliki broj pritužaba koji stižu upravo na liječnike opće prakse? Pa nemam apsolutno ništa protiv da ministar pokaže sve te pritužbe. Meni je sasvim logično da ako iz cijele Hrvatske stiže jednaka vrsta pritužaba, a to je da liječnici nisu dovoljno dostupni i da ih se najviše telefonom ne može dobiti, meni je sasvim logično da se tu radi o jednom problemu sustava. Uh-huh. Liječnici su toliko puno opterećeni novim zadacima, a naročito nabujalom administracijom, telefonskim pozivanjem kontakata svih oboljelih, davanjem savjeta, uputstava. Nemojmo zaboraviti da je usred cijele ove zdravstvene katastrofe u potpunosti implementirano i e-upućivanje. Dakle, i naručivanjem svojih pacijenata na različite pretrage i preglede u bolnice. Stoga bi mi bilo, ja bih prvo pomislila da je problem organizacijske prirode i da liječnika jednostavno nema dovoljno da ispune sve te zahtjeve koji su pred njih stavljeni, na što je KoHOM dugi niz godina, čak i prije ove pandemije, ukazivao, a evo sada su stvari izmakle kontroli. Trebaju li liječnici prepisivati samoizolaciju svojim pacijentima bez pozitivnog COVID nalaza? Prema posljednjim napucima koji su došli iz kriznog stožera, da. Mislite li da će to raditi? Naravno, to je naš posao, to je naša obaveza. Mm-hmm. I mi to i sada radimo. Ali imamo konkretne primjere, razgovaramo s građanima svakodnevno, dakle, pa čak i naši kolege međusobno. Imamo primjer kada stariji pacijent nazove liječnika opće prakse, ne može ga kao prvo uopće dobiti, osim ako ga ne nazove na privatni mobitel, to je prvi problem. Drugi problem je kada ga već i dobije i uputi ga na sve simptome koje ima, a simptomi su vrlo simptomatični i problematični u ovom trenutku, ukazuju na COVID-19, liječnik ga i dalje ne uputi ni u kakvu samoizolaciju, odnosno čak mu ne da ni uputnicu za testiranje. Mislite li da je to problem? Pa mislim da ste sada upravo rekli nešto vrlo lijepo. Znači, pacijenti zovu liječnike na njihove privatne mobitele i to je jako pozitivno. O nekakvim pojedinačnim konkretnim slučajevima doista ne mogu sada suditi ako ne znam kompletnu situaciju. Vjerujem da svaki liječnik temeljem neke svoje kliničke procjene donosi odluku tko je, a tko nije za samoizolaciju i testiranje. Mm-hmm. Ali vjerujete da nisu svi jednako dobri i nisu svi jednako loši? Naravno, pa tako je to u svim strukama i svim sustavima. Ali zato na temelju nekih pojedinačnih prijava ne možemo suditi cijelu jednu struku. Mislim da se struku treba motivirati i hrabriti i donijeti pozitivne poruke, a ne samo pokude. I zbog čega bi bio problem liječnicima da oni sami kontaktiraju, odnosno kažu pacijentima da kontaktiraju svoje bliske kontakte i pošalju ih u samoizolaciju? Je li to uopće problem? Mislim da bi čak i bilo poželjno da liječnici, a uvjerena sam da to velika većina i radi, svim svojim pozitivnim pacijentima dadu savjet da popišu sve
sve osobe s kojima su bili u bliskom kontaktu 2 dana prije pojave prvih simptoma i da ih o tome sami obavijeste. Mislim da pacijenti i građani imaju i osobnu odgovornost i da dio tereta moraju i sami prihvatiti. Ali slažete se da treba malo bolje komunikacije u svemu, u ovim uvijek kriznim vremenima? U svemu, hvala vam na ovom razgovoru. Evo, Igore, zapravo toliko od nas. Hvala Mateji Dominiković i njezinoj gošći. Unatoč golemom trošku korona krize, vlada posljednjim rebalansom proračuna predviđa povećanje prihoda za svega 9,2 milijarde kuna te rashoda za 8,6 milijardi kuna u odnosu na dosadašnji plan. Čak iz vladajuće stranke anonimno stižu glasovi da to neće biti dovoljno za posrnulo gospodarstvo, zagovarajući programirano povećanje deficita, pogotovo u proračunu za sljedeću godinu. Iz oporbe pak upozoravaju da je najvažnije na što se taj novac troši. Uskoro ćemo o svemu tome s gostom Dnevnika, potpredsjednikom vlade Zdravkom Marićem, prije toga izvještaj Ivana Hrstića. Dok neke države maksimalno koriste činjenicu da je Brisel skinuo sve kočnice s mastriških kriterija, hrvatski premijer i ministar financija poteze povlače konzervativno. U vrhu HDZ-a kažu kritika i stranke nisu čuli. Proračun kao takav mora biti konzervativan, moramo biti oprezni. Zašto? Zato što ne znamo šta nas čeka iduće godine, ne znamo kakva je situacija. Možete napraviti 5 rebalansa godišnje, možete već u drugom mjesecu pripremiti rebalans i odglasati i promijeniti potpuno proračun, potpuno ga promijeniti. Čini se vladajući sve karte stavljaju na nadu da lockdowna neće morati biti. Neočekivano ili ne, stiže podrška s Pantovčaka. Proračun je takav kakav u ovom trenutku može biti. Sve države u Europi će imati velike proračunske deficite i to normalno u javnim financijama stvara rupčagu, a te rupe ne možete zatrpavati novcem iz europskih fondova. Oni nisu za pokrivanje deficita proračuna ili platne bilance. No Milanovićev ministar financija iznimno je kritičan. Rast od 5% u idućoj godini vlada temelji na rastu potrošnje građana, kaže. No kako to zamišljaju kad se zna koliko su građani zaduženi? Vlada je u jednom jedinom danu blokade računa otjerala 250.000 Hrvata. Ne treba čekati europske direktive, kaže Lalovac. Sve dok se više trguje dugovima građana i da je to isplativiji posao, u odnosu na industriju imamo ovakvu situaciju. Vrlo jasno vlada mora napraviti, zaustaviti trgovanje dugovima građana. Dio oporbe očito također smatra da Hrvatska ne može zaduživanjem sebi priuštiti ono što, barem za sad, sebi može Njemačka. Mnogi se zalažu za to jer su kamatne stope sada niske, sada, ali to neće biti trajno stanje. Ima ponekad opravdanje da i država se zadužuje. Međutim, ovdje je opet problem na koji način se taj novac troši. Ako se koristi za krpanje proračunskih rupa, onda nismo postigli nikakav napredak. Radnička fronta, osim nacionalizacije Facebooka, ima još ideja. Kako namaknuti novac za krpanje proračunskih rupa? U proceduru šalju prijedlog novog poreza koji bi plaćali svi internetski giganti, od Facebooka do Amazona. Tu je i progresivno oporezivanje navodno imućnijih hrvatskih građana, počevši već od 15.000 kuna, i to bruto. Jučer smo znači imali odluku vlade da se poveća minimalac samo za 150 kuna u situaciji u kojoj smanjuje se poreze za one najbogatije. Pa progresivnim oporezivanjem sigurno bi se neka sredstva u proračunu namaknula. Peović više ne govori o nacionalizaciji osobne štednje iznad 700.000 kuna. No pogodili ste, potpuno podržava ideju osnivanja državne veledrogerije. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. A kao što sam najavio, gost Dnevnika N1 je ministar financija, potpredsjednik vlade Zdravko Marić. Dobro večer, dobrodošli gospodine Marić. Dobro večer vama i gledateljima. Vi ste sportaš, pa možemo ovim sportskim rječnikom rečeno, čini se ovdje koliko je stranaka, toliko i izbornika, kao u nogometu, 4 milijuna Hrvata pa 4 milijuna izbornika. Svi znaju kako bi trebalo napraviti proračun. Koji je bio vaš recept? Jeste li pritom mogli biti hrabri? Mislim da je proračun za ovu godinu pokazao ono što smo govorili svih onih vremena i onih godina kada je bila, recimo tako, gospodarski ugodna i dobra situacija, kad smo imali gospodarski rast, da smo inzistirali na uravnoteženju javnih financija i proračuna, da se odgovorno ponašamo prema novcu poreznih obveznika, jer nikad ne znate kad će vas zaskočiti neka kriza i kad ćete doći u situaciju da morate reagirati. Što se nažalost dogodilo ove godine, kriza bez presedana, a u isto vrijeme mi smo kao vlada reagirali također bez presedana i sami dobro znate mjere od plaćanja isplate dijela plaća za privatni sektor, otpisa i
odgoda poreznih davanja i čitavog niza drugih mjera koje nisu uopće bili niti planirane, niti uopće razmatrane. Do jučer je to bilo zapravo nešto što bi u pravilu rekli da to nije realno. Međutim, u ovim okolnostima vlada je našla odgovor, pravovremeno reagirala i sačuvala uz zdravlje ljudi i ljudske živote, što nam je primarni nulti cilj, također i gospodarstvo i radna mjesta. Evo, imate razumijevanje, i dalje. Imate razumijevanje predsjednika Republike, međutim ne i vaših prethodnika. Recimo, Boris Lalovac kaže jutros u našem Novom danu da nije baš dobar posao kad napraviš rupčago od 30 milijardi, a nema nikakvog plana. Ova godina je apsolutno specifična. Dakle, u tih 30 milijardi imamo s jedne strane pad prihoda zbog COVID-a i recesije, odnosno pada BDP-a, ali isto tako i zbog povećanih rashoda već spomenutih. Preko 8 milijardi kuna ćemo mi ove godine platiti plaće privatnom sektoru. Tome dodajte još javna davanja koja plaćamo na to. Tome dodajte još 1,2 milijarde kuna za nabavu različitih vrsta dezinficijensa, zaštitne opreme, respiratora i slično. Međutim, i tih 30 milijardi kada ukalkulirate, to je još uvijek daleko manje od onoga što je SDP-ova vlada učinila u svom mandatu. Podsjetit ću nas sve skupa. Bez COVID-a javni dug u 4 godine je porastao za 70 milijardi kuna. Mi smo 4 godine ne samo smanjivali udio javnog duga u BDP-u za preko 12 postotnih bodova, nego ga čak i na nominalnoj razini držali na istoj razini. Ove godine, zbog ovih okolnosti, on raste, međutim, prema proračunu i onome što smo jučer usvojili na sjednici vlade, već očekujemo od iduće godine, a danas ste čuli i vidio sam i u uvodnim prilozima izjave guvernera Hrvatske narodne banke, gdje naravno i oni također očekuju da ćemo se vratiti na put onoga što smo radili protekle 4 godine, a to je silazna putanja javnog duga. Dobro, kaže još jedna SDP-ovka Mirela Ahmetović, kako ste vi dobar ministar, to jučer ste razmijenili svoje razmišljanja na javnoj televiziji, ali kaže u krivoj vladi. Tu se sad čuju neke anonimne kritike iz HDZ-a da ste trebali biti hrabriji, da je ovo prekonzervativno, iako evo potpredsjednik Anušić kaže u našem prilogu da je to tako kako je. Ja neću ulaziti i kategorizirati sebe kao ministra kakav sam i jesam li dobar ili loš što drugi čine, ali ja mogu reći da je ovo dobra vlada i vlada koja je adekvatno odgovorila na izazove i u dobrim, a poglavito evo sada vidimo još važnije kako reagira vlada kada su izazovna vremena. Što se tiče kritika, kako iz oporbe, a i ovo na što se referirate, kako kažete, anonimnih kritika iz dijela HDZ-a, mislim, pa proračun je najvažniji akt koji se donosi u toku jedne godine. I dobro je i očekivano je i dapače poželjno je da ima i komentara i kritika. Ja u pravilu kritike gledam i samo promatram kao konstruktivne, da iz toga svega skupa izvučemo nekakvu poruku. Znači, vi ste ih čuli, ima ih u HDZ-u onda? Ne, ja sam samo se referirao na ovo što ste vi rekli, jer sam vidio danas u dnevnim novinama. Nisam čuo ništa. Mi smo imali neki dan predstavljanje samog proračuna na svim tijelima HDZ-a. Predsjednik vlade je meni dao riječ da prezentiram proračun, što je učinjeno je naravno prezentacija i koalicijskim partnerima i predstavnicima nacionalnih manjina, dakle na nekoliko razina i u pravilu, obzirom da, mislim, govorimo o okolnostima koje jesu, dakle i dalje postoji jako, jako visoka razina neizvjesnosti, prije svega vezana za epidemiju i daljnji razvoj situacije, pronalazak cjepiva i slično. I u ovim okolnostima bilo kakva projekcije su vrlo, vrlo teške za učiniti i napraviti, ali mi ih moramo i donijeli smo proračun. Malo prije ste imali jako lijepi citat od potpredsjednika HDZ-a i župana Osječko-baranjskoga, koji je manje više sve jako dobro rekao. Dakle, u ovim okolnostima ovaj proračun zapravo pokazuje da smo spremni, ako bude bilo potrebno, i dalje reagirati. Dobro, vi ste optimistični za nagodinu rast 5%, deficit da će biti 2,9, što niste odmah rekli možemo ići s deficitom od 8, ima tih milijardi, sad se jeftino može zadužiti, pa da uzmemo koliko nam treba. Dug i visina zaduživanja nije neograničena, bez obzira na okolnosti na međunarodnim i domaćim financijskim tržištima. Mislim da Hrvatska dobro pamti vremena i prošle krize, kada upravo neodgovornost dijelom u javnim financijama i u nekim drugim segmentima nas je dovela do toga da nam je oporavak gospodarstva trajao 11 godina. Gdje smo između ostaloga bili svrstani u ispod investicijsku zonu kreditnog rejtinga, gdje smo zbog toga plaćali puno više kamate nego što smo trebali plaćati, da ne nabrajam sada dalje. Dakle,
Dakle, javne financije su jedna od važnih poluga. Fiskalna politika zajedno s monetarnom politikom treba naravno imati adekvatne odgovore. U ovim okolnostima vidimo i sami, proračun 2020. U potpunosti je stavljen u funkciju očuvanja gospodarstva i radnih mjesta. Za 2021. i dalje smo naravno na toj liniji. Otvara se jedna velika prilika za sve nas skupa. Ne da je to nekakva, kako neki kažu, slamka spasa ili da dajemo sve karte na njih, ali činjenica je da Europska unija nove generacije za Hrvatsku i za zemlje poput Hrvatske na razini Europske unije može zaista značiti jednu pravu priliku za adekvatnu transformaciju gospodarstva na bolje. Kažete, rupa je nastala zbog te pomoći, ali zbrojeno s ovih 7 milijardi koliko će ići za gospodarstvo, to kažu recimo iz udruge poduzetnika, pa i one 3 milijarde koje još su za zdravstvo, i to je sve skupa nekih 10 milijardi baš direktno uz COVID s doprinosima vezano. A što je s onih 20 milijardi? To znači da ništa u proračunu nije rezano. Imate li vi hrabrosti za to da neke stvari skrešete tu potrošnju države na godinu? Pa vi se sjećate da smo mi, što se tiče onoga prvog rebalansa u petom mjesecu, čitav niz stavki zapravo iz internih ušteda. Svi moji kolege, proračunski korisnici, dakle ministri, u okviru svojih stavki su tražili uštede kako bismo između ostalog već u tom prvom koraku isplaćivali potpore za očuvanje radnih mjesta u gospodarstvu. Naravno, u ovim okolnostima treba isto balansirati između doprinosa same fiskalne politike gospodarskom rastu. Evo vam recimo jedan za primjer. Tada u četvrtom mjesecu bilo jako puno apela da krenemo u rezanje plaća u državnoj javnoj službi. Razgovarali smo sa sindikatima i prezentirali da smatramo da to ne bi bila dobra mjera, ali bi djelovala prorecesijski. U ovim okolnostima sa istim sindikatima smo sjeli za pogled dalje. Dakle, također kažemo da ne smatramo da treba rezati plaće, međutim da između ostaloga treba razmotriti dinamiku daljnju koja je ispred nas. Mi imamo određene sporazume, odnosno obveze da već od 1.1. trebamo povećavati plaće i to smo stavili na stol i o tome razgovaramo. Dobro, vi ste stavili to i u proračunu, koliko shvaćam, 1.400 milijardi više za plaće zaposlenih je na godinu. To znači da pristajete na to da do dogovora ne dođe. Mislim, to je neki dan izgledalo kao, evo, nećemo vam dati povišice i božićnice ujutro, na što su sindikati rekli ne, onda navečer premijer kaže da božićnicama, o plaćama ćemo razgovarati, onda jučer vi kažete razgovarat ćemo o plaćama, ali ako oni ne pristanu, mi onda dajemo ono što smo već i onako zapisali. Pa evo, uz dužno poštovanje, ne znam kako je što izgledalo, ja znam kako je u suštini što je bilo na sastanku. Dakle, sastanak je sukladno našim sporazumu još iz petog mjeseca da ćemo se, kad bude vrijeme donošenja proračuna, sjesti i otvoriti pregovarački odbori. Tema je osnovica. Na inzistiranje pojedinih sindikata još u petom mjesecu uvrstili smo i raspravu o božićnici, pa su to dvije teme. Ja sam vašim kolegama odmah nakon sastanka, baš je kolega Hrstić bio prisutan, elaborirao određene stvari sa sastanka koje jesu za javnost. Ništa van toga nije bilo govora. Rekli su oni koji su bili, dakle sindikalna strana, da ste im rekli da neće dobiti božićnice i plaće. Ne, to nisam rekao. To nisam rekao. Tako su rekli iz liječničkog sindikata, recimo gospođa Čulinović, da umjesto da ih se nagrađuje, sad se govori o tome da im se uzmu i te božićnice. Ja sam s gospođom Čulinović Čajić jako u dobrim odnosima i poštujem ju i kao socijalnu partnericu i kao nekoga s kim vodim dijalog, pa da ne bi sad ispalo nekakva vrsta različitih mišljenja. Ne, moram samo još jedanput ponoviti. Tema božićnice je stavljena na stol obzirom da je takvo bilo još inzistiranje pojedinih sindikata državnih službi još na proljeće. I to smo stavili na stol bez ikakvih vrijednosnih sudova, kao što nismo rekli niti po pitanju konkretnog prijedloga za dinamiku usklađivanja plaća. O tome ćemo u idućim danima i tjednima. Dobro, recite nam, guverner Vujčić, kojeg ste spomenuli, danas je rekao u jednom intervju da Hrvatska može preživjeti još jedan totalni lockdown ako do njega dođe, što je krajnja varijanta, čuli smo iz svih izjava vlade. Mogu li naše financije to izdržati? Pa moje je normalno ne samo odgovornost, nego i zadaća i obveza učiniti sve da izdrže. Ja se osobno i nadam i vjerujem da do takve vrste lockdowna kao što smo ga imali na proljeće neće doći unatoč svim izazovima. U smislu brojki epidemiološka slika je i lošija nego što je bila na proljeće, međutim isto tako smo svi, ja bih rekao, iskusniji i pametniji za nekakve dodatne lekcije. U svakom slučaju stožer radi jako dobar posao kao i vlada na tom području i ono što cijelo vrijeme govorimo
govorimo, dakle kako s jedne strane u zdravstvenom sustavu ispuniti taj cilj očuvanje zdravlja i ljudskih života, tako isto tako balansirati sa gospodarskom slikom. Gospodarstvo vidimo i sami koliko je važno, koliko je važna interakcija između pojedinih segmenata. Ja sam na samom početku krize govorio da je gospodarstvo to koje puni proračun, a evo baš u ovoj krizi se pokazuje da i gospodarstvo kada dođe ovakve okolnosti dobrim dijelom i ovisi o proračunu. Svi skupa moramo raditi zajedno da ova kriza bude što je sa moguće manje i nižim negativnim reperkusijama. Ne zazivam lockdown, Bože sačuvaj, ali teza mnogih je da Hrvatska to ne proglašava s obzirom na broj zaraženih u odnosu na zemlje koje su iz puno manje to učinile zbog toga jer to ne može platiti. Kažem i jučer Radimir Čačić da je to glupost, da je skuplje ono što se može dogoditi ako se ne naprave stvari. Pa ne bih sad komentirao sve moguće izjave koje su po javnom prostoru, opet ponavljam još jedanput, mislim da je važno naravno da se očuva sve ono što je potrebno da se epidemiološka slika popravi, odnosno da se dalje ne pogoršava, ali na gospodarskom planu i takako smo svjesni koje su potencijalne negativne reperkusije, ne samo na gospodarsku aktivnost, nego poglavito na zaposlenost i plaće. I to smo od samog početka identificirali kao ključni izazov i naš prioritet na gospodarskom planu. I evo na kraju da malo privatiziramo, N1 danas slavi 6. rođendan, često ste u našem programu, uživo prenosimo mnoge vaše izjave i press konferencije, čak smo vas jednom snimili prije početka pa ste onako rekli čekamo N1 je najvažniji. Pa evo, prije svega naravno čestitam vam 6. rođendan, dakle još malo krećete u školu, koliko onda znam, u svakom slučaju nastavite tako i dalje, svako dobro želim svim vašim kolegama, novinarima, urednicima, svom osoblju, u svakom slučaju da i dalje izvještavate, vi ste oni koji ste cijelo vrijeme na terenu i ova moja pošalica nije samo jedan put rečena jer činjenica je da zaista ne pamtim niti, rijetke su zapravo bile situacije gdje sam bio ispred kamera, da nije bila kamera nijedan. Sretan rođendan svima, svako dobro. U ovim okolnostima naravno moram vam svima poželiti da ostanete i budete negativni. Hvala, iste želje i za vas. Hvala. Gospodine Mariću, hvala vam što ste bili gost Dnevnika N1. Hvala. Nakon nekoliko dana primirja i to baš na svoj rođendan, predsjednik Republike Zoran Milanović ponovno je u formi i polemizira sa svima. Premijer se našao na nišanu jer nisu zajednički zapalili svijeće za blagdan svih svetih. Nije to naravno bilo jedino što je prigovorio, a na udaru su se našli oni koji izazivaju policijski sat te mediji. Počasni pozdrav! Sam je odao počast na Mirogoju povodom svih svetih, a htio je u društvu premijera i predsjednika sabora. No kako ga nisu kontaktirali, jučer im je pisao, a odgovor nije došao. Ali očito je želja da se izbjegne. Ako ja s tim nemam nikakav problem, bit će ovako. A sutra u 11 sati će ovdje biti gužva ko u predhistorijskom Babilonu, odnosno u starom Babilonu. U uredu premijera poručuju da su imali planirane sastanke te da su blagdan i onako namjeravali obilježiti u subotu. Plenković se i dalje drži po strani pa u njegovo ime govori ministrica. Mogu samo reći da ova vlada ima jako puno posla i da nemamo vremena za sve te dodatne komentare. Predsjednik sabora također se odlučio za subotu, ali kako kaže ne u isto vrijeme kada i premijer zbog epidemiološke situacije. Zatečeni smo stoga pozivom koji je stigao iz ureda predsjednika u protokol Hrvatskoga sabora, te smo se iznenadili kad smo obavijest o tome odmah vidjeli i u medijima. To neće utjecati na promjenu postojećeg plana protokola predsjednika i izaslanstva Hrvatskoga sabora. Ali zajednički se obilježavalo zadnjih 5 godina, odgovara Milanović. To su provjerljivi faksevi koji su išli iz protokola sabora. Bez obzira što vjerni Gogo to ne zna. Predsjednik Republike dodaje i da zna za 2 dana staru odluku MORH-a prema kojoj je polaganje vijenaca trebalo biti u petak. Dakle, ili su ministar i načelnik glavnog stožera radili na svoju ruku, ili tu netko opasno mulja. Mulja predsjednik, može se parafrazirati odgovor MORH-a. Odbacujemo netočne i neutemeljene tvrdnje da je na inicijativu Vlade Republike Hrvatske planirano za danas sazivanje počasno-zaštitne bojne kako bi vlada obilježila blagdan svih svetih. Osim prigovora na način obilježavanja svih svetih, predsjednik neupitan još jednom kritizira nesazivanje sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost. Tko je donio stav i odluku da je došlo do radikalizacije? Dakle, tu odluku mora neko donijeti. To može biti riječ predsjednika države ili premijera ili vaša ili predsjednika sabora ili ministra unutarnjih poslova. Ali da bi se tako nešto konstatiralo, takvu odluku treba konsenzusom donijeti
Vijeća za nacionalnu sigurnost. Obračunava se i s onima koji zazivaju policijski sat. Mislim da one koji pričaju o policijskom satu treba strpati u maricu. Kad govorimo baš o izrazu policijski sat, to je katastrofa. Evo, tu gledam ljude da... Pa imamo ograničena kretanja, doduše nemamo jasnu zakonsku bazu zato što smo to zbrljali, isprtljali. Ovo posljednje je kritika vladi, a samog premijera Plenkovića obacio u rečenicu kada se mora osvrtati na njemu očito neželjeno pitanje o korištenju vojnih helikoptera. Dakle, taj helikopter, a to vas jako zanima, taj helikopter u kojem se Plenković vjerojatno ne usudi letjeti jer je vrlo neugodan, taj novac je potrošen. Na tu je temu još oštri prema medijima. Hello. Ne možete me to pitati. Dakle, ja sam 24 sata pod zaštitom osiguranja. Dajte pusu urednici ili urednicama. No nisu mediji jedini koji se time bave, već je odluku o kršenju zakona donijeti povjerenstvo za sukob interesa, koje je Milanović i onako već ranije kritizirao. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Osmero ljudi, uključujući i dvoje mladih na grčkom otoku Samosu, poginulo je u snažnom potresu koji je 11 sati i 50 minuta pogodio Tursku i Grčku. Potres magnitude 7 stupnjeva po Richteru, epicentar je imao u Egejskom moru južno od grada Izmira na zapadnoj obali Turske. Podrhtavanje tla izazvalo je mini tsunami koji je poplavio Izmir i Samos. Odjednom neočekivano i zastrašujuće, kao i svaki potres. Treći po veličini turski grad Izmir u šoku. Čiste se ruševine oko 20 urušenih zgrada. Akcija spašavanja traje. Mislio sam da se zemlja raspada. Ne možete misliti uopće u tom trenutku. Samo razmišljate kako izaći. Sve se rušilo. Izašli smo u zadnjem trenutku. Imam dućan sa stražnje strane zgrade. Hodao sam i samo se na jednom počelo tresti. Pred očima sam gledao kako nam se zgrada ruši. Epicentar potresa bio je oko 17 km od obale Izmira i na dubini od 16 km. Američka služba navodi da je epicentar bio 33,5 km od turske obale na dubini od 10 km. Amaterske snimke svjedoče o golemom valu u Izmirskoj marini koji je valjao jedrilice. Bujice su tekle uskim ulicama turističkog turskog obalnog bisera. Iako su vlasti grčkog otoka Samosa izdale upozorenje za tsunami, turske vlasti svjedoče da se dogodio samo ovakav plimni val i poplavio obalna područja grada. Građanima se tweetom obratio predsjednik Erdogan. Ozdravi Izmire, stojimo uz naše građane pogođene potresom. Poduzeli smo akcije i krećemo u pomoć regiji sa svim našim kapacitetima. Iako su u posljednjih dana politički odnosi Europe i Turske ponovno zaoštreni, Europska unija odmah je ponudila pomoć Ankari. Ivana Dragičević, N1. Hrvatsko ministarstvo vanjskih poslova izvijestilo je da prema zasad dostupnim informacijama nema službenih podataka da je netko od hrvatskih državljana smrtno stradao u ovom potresu. Ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman kontaktirao je grčkog i turskog kolegu, izrazio sućut te iskazao nadu u brzi pronalazak i oporavak svih nastradalih osoba, kažu u ministarstvu. Hrvatskim državljanima poručuju da veleposlanstvo u Ateni i Ankari te generalni konzulat u Istanbulu prate situaciju i stoje im na raspolaganju. U našem newsroomu iz Turske se javio veleposlanik Hrvoje Cvitanović. Budući da je potres bio vrlo jak i nakon toga je slijedila značajan porast razine mora, gdje je jedan dio Izmire poplavljen, u ovom trenutku nemamo informacija drugih osim ove koje sam vam rekao. Sa druge strane, počasna konzulica naša u Izmiru, gospođa Čorbačoglu, je već na terenu i kontrolira sve bolnice i sve centre gdje može dobiti informaciju kako bi što prije mogla izvijestiti i eventualno pomoći ako postoji nekoga od naših državljana Republike Hrvatske koji su odli. Vraćamo se temi koronavirusa. Europska komisija je predložila niz mjera za usporavanje širenja koronavirusa, među njima je masovnije i brže testiranje. Preporučuje se uporaba antigenskih testova koji daju brze rezultate. Za nabavu testova komisija će europskim članicama osigurati 100 milijuna eura.
U Hrvatskoj bi prvi antigenski testovi trebali stići idući tjedan i to u grad Zagreb, u kojem se očito raspada sustav testiranja PCR metodom. Umjesto čekanja na rezultate i do dva dana, rezultat antigenskim testom je gotov za 15 minuta na licu mjesta. To bi trebalo, jer mnogi ljudi nemaju ni vremena, a znatiželjni su da li su zaraženi ili nisu, je li tako? Znači, što prije, to bolje da saznamo, jer svi živimo u nekom strahu. To je jako dobro, samo od toga, ja mislim, ne bi niš bilo, znate? Zato što obećavaju svega i svačega. Brze testove, pa dobro je, mislim, bolje da se brže ljudi testiraju nego da čekaju dan, dva ili tri, ne znam koliko je sad. Antigenske testove preporučuje Europska komisija, a već sljedeći tjedan najavljuje i grad Zagreb u kojem sustav testiranja PCR metodom više nije održiv. Od utorka ćemo najvjerojatnije preći na kombinaciju PCR testiranja i testiranja antigenskim brzim testovima. Oni će biti prvenstveno za bolesnike sa simptomima. Kombinacijom ova dva testiranja nadamo se da ćemo uspjeti rješavati bolje postojeću situaciju. Postoje tri vrste testova, serološki, PCR i antigenski. Dok serološki utvrđuje prisutnost antitijela, PCR detaljno traži trag virusa. A antigenski ne dokazuje sekvence virusa kao PCR, već pronalazi proteine koji ukazuju na virus. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo poručuju da pregovori oko izbora, količine i cijene još traju. Na tržištu se cijena kreće od 180 do 350 kuna. Nadamo se što prije, u fazi smo dogovaranja koji ćemo testi izabrat ćemo najbolji test koliko će biti moguće. Raspravljamo o tome intenzivno i za sada evo još smo u fazi pregovora. Bolnica Sveta Katarina u Zagrebu prva je krenula s brzim testovima. Dnevno obrade i do 100 uzoraka jer interes je velik. Antigeni testovi su zaista brzi jer se rezultat dobiva u roku od 15 do 30 minuta. On ima visoku specifičnost i osjetljivost. Specifičnost mu je preko 99%, a osjetljivost mu je 97%. Da u prvih nekoliko dana, dakle tjedan dana, je najbolje napraviti taj test. U nedostatku reagencija i potrošnog materijala s povećanim testiranjima, novi antigenski testovi bit će svakako od koristi. Europa već testira antigenskim, a komisija će osigurati 100 milijuna eura za nabavu testa državama članicama. Anja Perković, N1 Zagreb. Da bi bilo manje testiranja, treba se pridržavati mjera. Ekipa N1 provjerila je koliko ih se građana, ali i oni koji pružaju usluge, zapravo pridržavaju. Dan s inspektorima civilne zaštite provela je Mirela Bačić. Jutro u Zagrebu i red za kruh. Niti nakon 8 mjeseci građani nisu naučili. Ono što je zabilježila naša kamera, ustanovili su i COVID inspektori. Znači maksimalni broj kuhaca, kuhaca na kvadraturu od 7 metara. No njihova značka nije pomogla prodavačicama da naprave reda. Zamjerka je što ako više od 5 kupaca u poslovnici, što ne bi smjelo biti, realno mi ne možemo to kontrolirati, treba bar jedan čovjek onda stajati. Ljudi se bune što nose maske, neki neće iz principa. Sljedeća lokacija, kafić u Tkalčićevoj. Iz inspektorata civilne zaštite za provođenje mjera za COVID. Ovdje nije bilo gužve, ali ni jasno napisanih i na plakatu izvješenih obveznih mjera, pa je konobar dobio upozorenje. S druge strane, inspektori najčešće upozoravaju na razmak među stolovima, a za teško kršenje mjera predviđene su i novčane kazne. Kazna može biti u rasponu od 20 do 50 tisuća kuna. No nacionalni stožer i dalje šalje poruke da nije za represiju, pa se novčane kazne baš i ne dijele. Mi ne ispisujemo novčane kazne, mi dajemo samo prekršajne naloge. Ipak, mjera koje se većinom svi pridržavaju su zaštitne maske. Čujte, ja sam se jako navikao obzirom da sam u rizičnoj skupini. 76. godina, prema tome moramo paziti jako. COVID inspektori na terenu su svakoga dana, uključujući i nedjelje te blagdane. Svjedoče vidnoj promjeni ponašanja među građanima kada je statistika novozaraženih skočila na više od 2000 dnevno. Ja osobno mislim da su se uplašili. Obilazili smo svakim danom puno objekata. Nisu se poštivale mjere ovih dana kada kakav je povećao broj zaraženih.
puno je i puno bolje se pridržavaju. Sad me počeli biti strah. Prije sam uvijek mislila na potres, više sam se bojala potresa, no međutim sad je ta korona tak se zavladala da sad sam se tek počela bojati. S inspektorima smo provjerili i kako se poštuju mjere u shopping centrima. Radi se o zatvorenom prostoru i mora se paziti na razmak, što kažu inspektori nije slučaj. Onaj razmak koji moraju poštivati na plaćanju, na kasi. A što kažu trgovci? Postoje i oni kojima u doba korone prihod nije pao, već naprotiv, porastao je. Mogu reći možda da su ljudi malo nekako pesimistični, možda malo depresivni, ali to je baš i razlog da ljudi više kupuju cvijeće i tako te poklone, da možda borave više u kući, pa onda nekako se žele napraviti da im bude ljepše, pa nekako se više kupuju takve stvari. A na kraju dana, baš kao i medicinsko osoblje, COVID inspektori otkrivaju nam da rade više nego ikada prije i da su umorni. Nadaju se samo da ipak njihov nadzor ima učinka. Mirela Bačić, N1 Zagreb. I Svi sveti obilježit će se u posebnim okolnostima. Protuepidemijske mjere su na snazi i epidemiolozi upozoravaju na pojačan oprez. Kako to ovih dana izgleda u Splitu, donosi Rade Županović. Gužve na splitskom groblju Lovrinac nema. Oni koji su se odlučili prije blagdana posjetiti grobove svojih najmilijih, kažu nam, moglo bi je biti idućih dana. Ne bih htjela biti u gužvi, to uvijek izbjegajem, a i sada na ovu situaciju zdravstvenu i pogotovo. Bolje je da se ovako idem pomanje, da se protegne na 10 dana, nego da gužva prijašnjih godina je bilo to stvarno previše. Nastojim se zaštititi koliko je to moguće i onako kako nacionalni stožer preporuča i učinit ću sve da zaštitim i sebe i druge. Istu poruku šalje i županijski stožer. Pozivaju ljude da ne dolaze u velikom broju. U ovim okolnostima da to bude reducirano. Da, evo, već danas, koji to nisu jučer, ovih dana, znači da se ne događa sve na isti dan na Svih svetih, da se izbjegavaju maksimalno gužve, da nosimo maske i na otvorenim prostorima. A da su ljudi ove godine počeli dolaziti ranije, potvrdila nam je prodavačica cvijeća, koja se godinama na Lovrincu bavi tim poslom. Cijene su tu svake godine lila. Stvarno, samo je svijeta manje, naravno, i naravno maske su. Kad su ljudi počeli, da su ove godine urani? Je. Ima već 7 dana kako ljudi hodaju. Iz gradskog groblja poručuju kako su poduzeli sve mjere kako bi blagdan Svih svetih prošao u skladu sa protuepidemijskim mjerama. Mi maksimalno radimo osvješćivanje svih naših ljudi koji tu inače rade. Oni koji dolaze na groblje Lovrinac, postavljene su upute da se obavezno nose zaštitne maske, da se drži socijalna distanca i evo, ljudi u pravilu toga se pridržavaju. Zbog onih koji neće poštivati mjere, na splitskom groblju bit će i nadzorne službe. Kontrola će biti prisutna cijelog vikenda. Evo, mi smo danas obišli groblje, baš upravo radi ovoga. Policija isto na groblju regulira promet. Redari na groblju isto upozoravaju građane, tako da vjerujemo da će se proći u najboljem redu. Svi se tome nadamo. Fizička distanca i nošenje maski i u ovom slučaju tradiciji obilaska grobova naših najmilijih u dane blagdana Svih svetih ključ su prevencije dodatnih problema. Rade Županović, N1, Split. Prije otprilike sat vremena otvoren je obnovljeni vukovarski vodotoranj, jedan od najprepoznatljivijih simbola obrane Vukovara u Domovinskom ratu. Radovi na obnovi vodotornja izgrađenog još 68. godine, visokog 50 metara, započeli su u svibnju 2017. a stajali su 46 milijuna kuna, od kojih je kroz donacije prikupljeno 39 milijuna. Zbog epidemioloških razloga na otvaranju nije bilo građana, već su sve mogli pratiti na web stranici grada Vukovara. Od sutra će ga moći posjetiti. Vodotoranj koji se odbio srušiti 30 godina nakon rata obnovljen je i čeka prve posjetitelje. Za Vukovarce nema većeg ponosa. Iću, danas je ovaj online otvaranje, mislim, tako da ću to provjeriti, ali svakog kad se otvori ću otići. Rođeni smo Vukovarci, 29 godina ne živimo u Vukovaru. Namjerovate baš otići gore vidjeti? Pa nadam se.
imamo još cijeli idući tjedan slobod. Za vrijeme tromjesečne opsade grada vodotoranj je bio jedna od najčešćih meta srpskih snaga. Nije bio vojni položaj i brzo nakon izgradnje prestao je služiti za vodoopskrbu. Ipak pretrpio je više od 600 projektila. Mi smo odlučili da ćemo mi njima prkositi na takav način da stavljamo tu zastavu. Znači, oni bili isto ljuti što mi stalno stavljamo uporno tu zastavu, pa su isto još više počeli garantirati vodotovaranje. Zadatak podizanja hrvatske zastave na vrh zadali su si Ivan Ivanika i Hrvoje Đalto. Trebalo se svake večeri, nekada i pod paljbom, penjati 50 metara u zrak. Noću su se penjali na tim razrušenim stepenicama, vukli jedan drugoga ako je neko propao slučajno ili nešto. I na kraju više zastava nije ni bilo u tom svemu, pa je od Ivice mama šila te zastave. Ma je bilo bitno kad izađemo iz dvorišta u dvorište negdje da pogledamo na vodotoranj, zastava je tamo, a tata je tamo. Do nekadašnjeg vodospremnika nakon obnove može se liftom ili stepenicama. Dolazi se u memorijalnu sobu, a memorijalnom stazom penje na vrh tornja na kojem je uređen vidikovac. Pa evo, sada se nalazimo u memorijalnoj sobi koja sadrži 7 multimedijalnih ekrana koji prikazuju povijest Domovinskog rata, povijest vodotornja. Građevinskim radnicima obnova je bila veliki izazov u koji je na kraju ugrađeno 160 tona čelične konstrukcije i 500 kubika betona. U prvoj verziji projekta normalno projektanti nisu mogli sagledati sve jer nisu imali skelu da uopće priđu i tek kad smo mi počeli taj dio razrađivati radove i to sve, došli smo do zaključka, odnosno geodetskom snimku je utvrđeno 70 cm da je nagnut na jednu stranu. Temeljem toga to je povuklo sve. Znači, od prve verzije se sve moralo prilagođavati u nagnutosti da bi dobili u biti projektno rješenje da bi se ispunilo u stvarnosti. Osim pomaknutih rokova za završetak, i cijena radova se udvostručila. Nekih 19 milijuna otprilike su znači ti donatori prikupili. Sa 18,5 milijuna kuna je Vlada Republike Hrvatske. Toranj se otvara 2 tjedna uoči kolone sjećanja. Obići će se moći već od sutra, a odjednom će moći primiti 49 osoba. Tko namjerava ići, dobro je znati da će ulaznica koštati 65, odnosno 55 kuna, ovisno izaberete li do vrha liftom ili stepenicama. Ana Mlinarić, N1, Vukovar. Vlada je zadovoljna uspješnim okončanjem pregovora između tvrtke Megle i Fortenova grupe, odnosno Belja Plus, jer će se nastaviti proizvodnja i otkup mlijeka, a značajan broj radnika nastavit će raditi u Slavoniji gdje je onako loša gospodarska slika. Razgovaralo se u Banskim dvorima i o ledu. Fortenova grupa je sredinom rujna izvijestila da je zaprimila niz neobvezujućih ponuda za preuzimanje leda, plus leda Čitluk i Frikom koje čine poslovnu grupu smrznute hrane, a sada trebaju donijeti odluku o tome hoće li na jednoj ili više njih nastaviti raditi. Mi smo dobili veliki broj ovoga neobvezujućih ponuda sa nekim od potencijalnih kupaca. Smo krenuli u proces daljnjeg due diligence-a i uskoro ćemo obavijestiti javnost o narednim koracima, ali proces se nastavlja. Ostanite s nama u nastavku emisije, još donosimo. Hajduk opet ima novog predsjednika Lukšija Kobušića, pozvao se na jedinstvo i poručio da klub neće voditi Torcida, Ulica ili naš Hajduk, već on, tada ima osjećaj da bili svima idu na živce. Hrvatski europarlamentarac Mislav Kolakušić poslao je pismo svojim kolegama u Europskom parlamentu u kojem se žali što je sjedište parlamenta zatvoreno zbog pandemije koronavirusa, tvrdeći da je ta bolest obična prehlada. Glavni argument mu je da ne poznaje nikoga tko je obolio od te bolesti. Inače, mnogi zastupnici su nezadovoljni zbog toga što su im oba sjedišta Europskog parlamenta u Briselu i Strasburu privremeno ograničila pristup. Uzrok tom nezadovoljstvu mogla bi biti odluka vodstva parlamenta da se privremeno zatvori središnji registar nazočnosti parlamentaraca od 2. do 30. studenog. To znači da zastupnici neće moći dobiti dnevnice koje iznose 323 eura za svaki dan proveden u Briselu ili Strasburu. Taj novac mogu dobiti samo ako ovjere svoju nazočnost u središnjem registru.
Europska unija osigurala je 220 milijuna eura za prekogranično liječenje oboljelih od koronavirusa. Dogovoreno je na sinoćnoj sjednici Europskog vijeća koja je održana putem videokonferencije. Sve članice Unije bilježe rekordne brojeve zaraženih, no mjere koje poduzimaju protiv širenja virusa razlikuju se od države do države. Neviđene prometne gužve na izlazu iz Pariza uoči najavljenog lockdowna u cijeloj zemlji. Stanovnici francuske prijestolnice masovno su sinoć bježali na selo. Od ponoći je obavezan ostanak u kućama, osim odlaska na posao ili liječniku. Oni koji su ostali u gradu svjetlosti iskoristili su priliku za večeru u restoranu, zadnju u najmanje mjesec dana. Vlada bi trebala imati na umu da je s jedne strane bitka protiv COVID-19. To jest vrlo važno, najistureniji su zdravstveni radnici. Oni će patiti, ljudi će umirati i to je jako teško. No s druge strane je naš način života da se Francuzima pruži optimizam. Božić je blizu, treba ogrijati srca ljudi. Europska komisija osigurala je 220 milijuna eura za prekogranični prijevoz oboljelih, ako neka članica više ne bude mogla skrbiti za sve svoje oboljele građane. Broj slučajeva zaraženih raste, broj hospitaliziranih raste, broj preminulih raste, ne tako brzo jer srećom danas bolje znamo kako liječiti pacijente od COVID-19, no širenje virusa će preopteretiti zdravstvene sustave ako žurno ne reagiramo. Čim cjepivo bude potvrđeno, dobit će ga sve članice Unije razmjerno broju stanovnika, poručuje šefica Europske komisije. Mađarski premijer Orban obećava da će osigurati prve doze cjepiva već krajem godine, ako treba i od Rusije i Kine. Rusija pak najavljuje da će stanovnici Moskve, koji to žele, već idućeg mjeseca moći dobiti cjepivo Sputnik 5. U našem susjedstvu slovenska vlada produžila je za još tjedan dana potpuni lockdown, nakon što je zabilježen rekordan broj zaraženih i preminulih. Aktiviraju se i nove COVID bolnice, ali nedostaje medicinskih sestara. Sam broj kreveta neće biti toliki problem kao broj osoba koje će te pacijente njegovati. Kapaciteti COVID bolnica brzo se popunjavaju i u Srbiji. Podaci jučer su bili preko 1000 novozaraženih, što pali neke alarme u našem zdravstvenom sistemu. Tako da možemo da očekujemo i dalje porast. U Bosni i Hercegovini 30 preminulih u zadnja 24 sata. Krizni stožeri preporučuju građanima izbjegavanje javnih i privatnih okupljanja. Hospitalizirano je manje od 10% zaraženih, no i to je previše. Sa ovakvom brzinom širenja 10% predstavlja veliki broj. Jednostavno moramo zaustaviti ovo širenje. NATO je Sjevernoj Makedoniji, svojoj najmlađoj članici, poslao 60 respiratora, no u Skoplju problem predstavlja i zagađeno zraka, što pogoduje razvoju respiratornih bolesti. Ja sam Novo Lišiće, kada nas je katastrofa. U dijelu Skoplja u kojem živim je katastrofa. Zagađuju nas tvornica cementa, željezara i druge industrije. Zrak je jako zagađen, najčešće nas peku oči. Vlada Sjeverne Makedonije proglasila je obavezom nošenje zaštitnih maski i na otvorenom. Ilija Jandrić, N1. 5 dana prije izbora ankete pokazuju da Joe Biden ima čvrstu prednost, no njegove šanse ne izgledaju tako uvjerljivo u prevrtljivim državama, takozvanim swing states, u kojima glasovi mogu otići na bilo koju stranu i odlučiti o stanaru Bijele kuće. Jedna od tih država je Florida, gdje su vatrene skupove održali i Donald Trump i Joe Biden. Osude. We're never gonna lock down again. We locked down, we understood the disease, and now we're open for business, and that's what it is. And that's what it is. This explosive economic growth is 4 times greater than what the experts expected. The heart and soul of this country is at stake right here in Florida. It's up to you. You hold the key. If Florida goes blue, it's over. It's over. Osude brutalnog terorističkog napada u Nicu stižu iz cijelog svijeta i iz muslimanske zajednice u Francuskoj. Pred crkvu Notre Dame položio se vijenci i pale svijeće za ubijenog čuvara crkve te još dvoje vjernika. Ministar unutarnjih poslova rekao je kako je njegova država u ratu protiv unutarnjeg i vanjskog neprijatelja te islamističke ideologije. Glavni francuski antiteroristički tužitelj rekao je da je muškarac za kojeg se sumnja da je počinio napad Tunižanin rođen 1999. koji je u Europu stigao 20. rujna iz Lampeduze, glavne ulazne točke za migrante iz Afrike. Osumnjičen je u bolnici u kritičnom stanju. Napad je u četvrtak, izvedeni su na rođendan proroka Muhameda u vrijeme bijesa nekih muslimanskih zemalja zbog francuskog ustrajanja na pravu objave karikatura proroka u Francuskoj sekularnoj republici.
Prije sportskog bloka malo o sportu. Nakon gotovo 4 mjeseca potrage i provedenog natječaja Bijeli dim na Poljudu. Nadzorni odbor Hajduka odabrao je novog predsjednika. Lukša Jakobušić, bivši prvi čovjek vaterpolskog kluba Jug u Dubrovniku i dopredsjednik Hajduka, na natječaj se nije ni prijavio, a na predstavljanju je kritizirao gotovo sve od ljudi koji su ga odabrali pa do same Torcide. Novi predsjednik Hajduka na predstavljanju je pucao iz svih oružja i njegova kritika nije zaobišla nikog. Prvo je naglasio kako želi fokus na klub, a ne na probleme u HNS-u ili na tribinama. Imam dojam da bi nam cijela Hrvatska, ne mislim samo na sportsku, najradije dala trofej. Evo vam, a samo prestanite više plakat, kmečat, kako oni reću što god. Kepću i Stanića kao klubsku struku pohvalio je, ali samo kao osobe. Ali isto bi volio poslušati da mi objasni kako je struka dozvolila da smo na kraju 5, a ne drugi. Našem Hajduku je poručio da su tu zbog kluba, a ne klub zbog njih, a osvrnuo se i na navijače. Percepcija je da ulica vodi klub, jer je Torcida moćna i neka je. Ali strah onih unutar kluba od toga što će reći ili napisati je takav da paralizira one koji donose odluku. Iz našeg Hajduka su Jakobušiću poželjeli sreću te napisali kako su zbog Hajduka i za Hajduka svi tu. Čelni čovjek nadzornog odbora i sam je dojam je bio iznenađen dijelovima govora čovjeka kojeg su odabrali, a odgovorio je na pitanje zašto su proveli natječaj pa odabrali mimo istog. Nadzorni odbor ima pravo imenovati predsjednika kluba i bez natječaja. Druga je stvar što bi onda javnost rekla, niste dali priliku ljudima da se jave. Novinari koji su pratili predstavljanje kažu da je bilo drastično drugačije od dosadašnjih. Dojam osnovni je da je predsjednik ušao kao Rocky Balboa u ring i doslovno onako razbucao je sve, što je zapravo dobro, jer činjenica da je u Hajduku stanje jako loše. Očekivanja navijača Hajduka od novog čelnog čovjeka kluba su jednostavna. Te riječi da pretvori u djelo, znači to je ono što mi očekujemo. Manje priče, više djela. Da uprava bude malo bolja i konkretnija i da se financijska strana posloži i da dalje radi na Hajdučkoj i Splitskoj edici. Direktnim nastupom novi je predsjednik možda stekao više neprijatelja nego prijatelja, ali ako uspije vratiti Hajduku dignitet, to će se brzo promijeniti. Hari Kočić, N1 Split. A prije 6 godina, 30. listopada 2014. N1 televizija i portal emitirali su prve vijesti u 3 centra u Zagrebu, Beogradu i Sarajevu. N1 televizija i portal postali su tijekom ovih 6 godina nezaobilazna adresa svih koji žele istinitu, pravovremenu i objektivnu informaciju. Svakim danom imamo sve više gledatelja i čitatelja čije povjerenje nismo i nećemo iznevjeriti. Svakoga dana, iz minute u minutu, donosimo sve najvažnije događaje u zemlji i svijetu, točno, brzo i nepristrano. Gospodine Martinović, hvala vam na ovim informacijama. Sandra Pazi, znači pozdraviš se s Mirelom. Džingl, idemo na Mateju. Mateja, čuješ li? Ovako to izgleda iza kamera, a ono ispred pratite uživo svakog dana već 6 godina. Hvala vam lijepa na pitanju. Odgovorila sam vam na sve. Želim... Evo, hvala vam svima da ste ovdje došli. Hvala vam. Za vas nema tabu tema. Zašto vam je problem reći jeste li razgovarali o ratnoj odšteti? Pa je li ratna odšteta bila jedna od tema? N1 mikrofon postao je nezaobilazan za brojne političare. Čekaj, N1 je najvažniji. U ovih 6 godina skupilo se brojnih tema, od poplava u Gunji, migrantske krize, pada Agrokora zbog kojeg smo izvještavali iz aviona. Naravno, ne daju nam da snimamo dalje i... potresa u Zagrebu, korone i brojnih drugih tema. Počeci nisu bili lagani. Bilo je teško, bilo je malo ljudi koji je vjerovalo da u ovakvoj maloj zemlji možemo napraviti veliki news kanal. Ono što je najvrijednije su uvijek bili ljudi. Vjerovali smo da postoji ljudi, da postoji sloboda, da postoji prostor u kojem će N1 televizija u ovih 6 godina postati ono što je postala. Najgledaniji news kanal u Hrvatskoj i najgledaniji kabelski kanal ovog trenutka. Vi ste ovdje već domaći kod nas. Da. Svjedočili smo usponu i padu brojnih političara, ali i njihovih politika, rušenju vlada, no bilo je tu i velikih povrataka. To je televizija koja
nije pod političkim utjecajem nikoga, tako da mislim da N1 ima ok ulogu. Da, to je televizija koja se čak može vjerovati. A druge televizije ne gledam ni malo, a vas gledam malo. Dakle, vi imate eksponencijalni rast u odnosu na ostale i stabilnu jednu situaciju. Izveštavanje s Markovog trga prepoznatelj je znak N1 televizije. Ovog puta dežurna Katarina Brečić ni izjavu ne može odraditi u miru. Znači, ovo je mjesto s kojeg N1 reporteri najčešće izvještavaju. Ovdje smo gotovo svakoga dana od 8 ujutro pa sve do navečer. Naravno, donosimo sve najvažnije političke vijesti, život vlade, sabora i naravno predsjednika države. Prosti. Producentica Tina, javljanje uživo. Kao što nije lako u studiju, nije lako ni na terenu. Od početka emitiranja, reporteri i snimatelji N1 televizije na Markovom trgu proveli su više od 1500 dana. Zna se dogoditi da se u ekstremnim uvjetima reporteri u eter javljaju i do 20 puta. Za to vrijeme promijenila su se 3 premijera i 4 vlade, promijenit će ih se još, a N1 i dalje će biti ovdje. Ekipe N1 znale su se naći u opasnim situacijama, posljednja upravo na Markovom trgu, već nekoliko minuta nakon pucnjave, Ana Mlinarić hrabro i odgovorno izvještavala o događaju koji je uznemirio Hrvatsku. Prilično dramatično, prije nekoliko trenutaka smo došli ovdje, ne znamo još točno što se događa. Informacija koju imamo i koju vidimo ovdje da je jedan policajac na Markovom trgu ispred vlade upucan. Možete vidjeti ovdje, oko njega su i djelatnici vlade, upravo stiže hitna pomoć. N1 uvelike je promijenio i način na koji se političari odnose prema medijima. Nas je promijenio dosta, zato što moramo puno više i o puno više tema govoriti svakoga dana, svakoga tjedna. Nema izvlačenja, nema bježanja od kamera, a to je, barem iz moje perspektive gledanja, za društvo jako dobro. Čestitam N1 na 6 godina uspješnog rada. Želim da nastavite rad, da budete još bolji i da nastavite davati onaj doprinos hrvatskom društvu koji danas dajete. Bitnu ulogu ima i naš N1 portal. Gotovo je nemoguće istaknuti važnost svakog pojedinca u N1 kolektivu. Zato vam se u ime svih njih sa svojih terena javljaju naši reporteri. Od Hajduka preko lokalne politike do problema svih građana Dalmacije. Već 6 godina, 24 sata na dan pratimo sve što se događa od Zadra do Dubrovnika. S terena se javljamo u realnom vremenu. Informacije obrađujemo bez kompromisa. Sve kako biste bili točno i pravovremeno informirani. Glamurozni život TV novinara. Dakle, još uvijek smo mladi, grizemo i ne puštamo. Političari nas se neće tako lako riješiti. U Rijeci je sada mirno, a i dobro. A ovo je tek početak. N1 je uvijek na mjestu događaja, što su prepoznali i što posebno cijene naši gledatelji i čitatelji. Budite informirani, budite i dalje uz N1. U nastavu pogledajte nekoliko situacija koje bi vas mogle i nasmijati, a koje su samo maleni dio naše svakodnevice. Stižu napokon turisti, evo 500 prvih turista iz Češke upravo stiže na glavni željeznički kolodvor u Rijeku. Igor, evo upravo ovim trenucima Miroslav Škor lagano dolazi ovdje pred popularni zagrebački kafić. Ajmo tamo to konja malo skinuti. Viš kako jede, fino hladno mrtvo. Ja bi... Češ da ti skinem i naglasak. Dugačke minute kod vas. A Pupi je kriv za sve? Pa Pupi je kriv za sve. Ljudi bok. Kako će biti vrijeme? Hoće li nam oblaci dozvoliti sutra promatranje plavog mjeseca, ali i detaljnije o pojavi u prognozi meteorologinje Teje Blažević? Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Već sutra u 17:08 bit će vidljiv puni mjesec i to drugi puta ovoga listopada. Puno je bilo mjesečevo izdanje i prvog dana u mjesecu, no ovaj puta će mjesec biti još bliže Zemlji. Djelovat će sjajniji, no ne i plavičasto, iako ga mnogi nazivaju plavim mjesecom. U pojavi možete uživati do jutarnjih 6 sati u nedjelju, kad će zaći ovaj takozvani Blue Moon. Noćas će mjesec biti na udaljenosti 406.396 km od Zemlje, a zaklanjat će ga dijelom oblaci unutrašnjosti,
pa i magla. Noć će naime biti malo umjereno oblačna duž obale, dok će na kopnu ipak biti tmurnije i to osobito prema istoku gdje može se potkrasti i koja kap kiše. Slabe kiše može biti i ujutro u najistočnijim područjima gdje će veći dio dana biti tmurno, dok će se na zapadu, kao što vidimo, ipak razvedriti barem sredinom dana nakon što se izdignu niski oblaci i magla. Magloviti će ujutro biti dijelovi sjevernog i srednjeg Jadrana gdje će biti i umjerene naoblake, dok će u Dalmaciji, vidimo, od jutra biti većinom vedro. Što se vjetra tiče, bit će slab. Umjerenim intenzitetom puhat će tek sjeverozapadnjak na istoku zemlje i duž obale gdje će tijekom jutarnjih sati dominirati bura. Kako strujanje definira temperatura, one će u noći jutro biti uglavnom u rasponu od 4 do 9, kao što vidimo na kontinentu, nešto više duž obale, većinom od 11 do 15. Sutra će maksimalne temperature biti pretežno od 17 do 22 na krajnjem istoku i malo niže. Topao zrak nastavit će strujati sa zapada i tijekom nedjelje. Na blagdan svih svetih izgledno je dulje zadržavanje magle i niskih oblaka u unutrašnjosti, iako maglovito može biti u nedjelju konkretno i na sjevernom, pa i dijelu srednjeg Jadrana. U ponedjeljak može pasti koja kap kiše na sjevernom i srednjem dijelu obale, isto tako i na istoku gdje će biti tmurnije što zbog magle, što zbog niskih oblaka. Slično vrijedi i za utorak, kad bi ipak trebalo biti više nešto sunčanijih perioda, barem na kontinentu. Upravo ovisno o magli i niskim oblacima moći ćemo jasno ili manje jasno vidjeti, dakle, sutrašnji puni mjesec. Podsjećam još jedno, bit će, dakle, vidljiv sutra od 17 i 8 minuta, pa sve do nedjelje u 6 sati ujutro i 11 minuta. Bilo je to sve u Dnevniku N1. Hvala vam što ste bili s nama. Sve informacije potražite i na našem portalu n1info.com, također i na mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.